Rijeka je ponovno bila domaćin Porina i kako smo se nagledali prijenosa, snimaka, nasnimavanja, izvještaja, mi o Porinu, dobitnicima, gubitnicima nećemo. Ali zato ćemo prokomentirati napis da je među slavljenicima bila vrhunska atmosfera i nakon dodjele Porina, te da se nastavila do subote na nedjelju u Opatijskom koloseumu na VIP partiju. I sve je tu okej i nije teško povjerovati da je tijekom noći bilo veselo, međutim, tko god da je gledao na malim ekranima dodjelu, nije mogao ne primijetiti kako je kamera u stvari izdajnička stvar. Kad god bi fokusirala nečije lice, uhvatila bi trenutak takve izdosađenosti, kakva se ne viđa ni među saborskim zastupnicima. Oni živnu bar kad je kamera tamo, a naši zabavnjaci su izgleda tako loši glumci da ne mogu kriti koliko im teško pada tuđi uspjeh. A koliko tuđi uspjeh može biti grozna stvar, nešto što po defaultu više ne podnosimo, možemo svjedočiti u ovoj kampanji. Međusobno pljuvanje i podcjenjivanje najomiljenija su disciplina političara. Pa tako Novi list čak donosi priču kako su u neslužbenim razgovorima članovi vlade nesuzdržani pa kažu: jednostavno, nije pošteno to što sad Josipović radi. On samo brine o svom rejtingu javnosti, tome je sve podredio. Od tuda i te stalne strelice prema vladi. Kad mnogi kritiziraju vladu, Josipović im se pridružuje. Nisu to istina neke žestoke kritike, ali dovoljne su da i Josipović pokaže svoj otklon prema vladi, komentirao je neki visoki vladin dužnosnik. Uz pljuckanje drugih, omiljena disciplina političara u te dane su i do zla Boga prazna i glupa obećanja. Riješit će problem smrdljive Marišćine, izgraditi golf terene, dovesti investitore, izrađivati projekte koji će se u Europi, ali i svijetu, svi potući da ih dobiju, gradit će škole, pojeftiniti vrtiće. Ma brinu se i o nogostupima, srce im se stegne kad neki penzić negdje zapne. Kako da se nitko nije sjetio kazati kako će svatko mjesečno dobiti puna kolica u shopping centru? S obzirom na to što sve možemo progutati, vjerojatno bismo i takvo što. Ali još je sutra kampanja, pa možda netko i to obeća. Daj nam Bože što budala zamisli i obeća. Jer iako smo primjerice u našem gradu dobili 10 novih autobusa i 2 minibusa autotroleja pogonjenih stlačenim prirodnim plinom i o njima govorimo kao da su u najmanju ruku levitirajući, činjenica je da nema baš naznaka lijepih vijesti za ovaj grad. Od one koji će mnogi u kontekstu egzistencijalnih briga reći da je nebitna, a radi se o zatvaranju kultnog Palaha kojim se nastavio val zatvaranja gradskih klubova, pa do vijesti da su trećemajci dobili za ovaj mjesec samo akontaciju. Nažalost, svi znamo da to tako počinje. Kašnjenje, neisplate, agonija, štrajk i potom, ukoliko su izbori, obećanja, a ako nisu, onda se mrtvo hladno samo konstatira smrt pacijenta, a vladajući poruče kako se ne mogu spašavati oni koji ne zarađuju. Zaključak: u ovoj državi, osim političara, i onako više nitko ne zarađuje. A da ne kažemo da se država za nas ne brine. Krenuo je POS Plus, novi model prodaje novosagrađenih praznih oko 20.000 stanova na tržištu, koji bi građevinskim tvrtkama trebao pomoći da krenu novi investicijski ciklus, građanima da stan kupe povoljnije, a državi da ubere sredstva od PDV-a. Pravo na kupnju stana ima bilo koji državljanin Hrvatske, neovisno o tome posjeduje li već neku nekretninu ili ne. Koji sam na tržištu pronalazi stan, a onda ga kupuje na kredit s prosječnom fiksnom kamatom od 3,95% na rok od najviše 31
godinu i u zajam države od 200 eura po četvornom metru. Dakle, stan od 60 četvornih metara po cijeni od maksimalnih 1400 eura, odnosno 84 tisuće eura, ukupno kupac daje vlastitih 12.600 eura, od banke posuđuje 59.400, a država mu posuđuje još 12.000 eura. Uz kamatu od 3,95% kroz 31 godinu otplaćuje 333 eura mjesečno i u konačnici otplati 123.800 eura, odnosno 28% manje nego bi platio da isti stan kupio komercijalnim kreditom. Stvarno optimistično, još samo kada bi plaća bila bar dvostruka od rate. Štrajkali željezničari, štrajkali piloti i stjuardese, a potom je uz očaj koji je već uhvatio sve, pokazali kako imaju smisla za humor. Tako da su neki od natpisa koje su nosili imali i dozu cinizma. S konja na magarca, s magarca na kučka. We don't trust you. Alegorija na Ingrid Antičević Marinović je bila neoboriva, a time se ismijavalo tvrdnje iz tvrske i vlasti kako su jedini uvjeti za stjuardese srednja škola i znanje engleskog jezika. Bila je tu i izjava Grumfa, tko leti vrijedi, tko vrijedi leti, tko ne leti ne vrijedi. Prezime čelnog čovjeka Croatia Airlinesa, Krešimira Kučka, poslužilo je za više transparenata, od kojih je najdomljiviji bio onaj najjednostavniji, Kučko. I u sve to nije čudno da postajemo sve bolesnija nacija. Tako statistike pokazuju da su najčešće profesionalne bolesti u 2012. bile sindromi prenaprezanja, a nastaju preopterećenjem pojedinog dijela koštanog zglobnog sustava, kao što su na primjer upale tetiva, sindrom karpalnog kanala i kompjuterska šaka. Među najčešćima u 2012. bili su i vibracijski sindromi, što nastaju djelovanjem vibracije na ruke, a po učestalosti tu su i zarazne bolesti. Eto veselja, tu vijest prati i ona kako se smrtonosni virus koji uzrokuje respiratornu bolest, sličnu SARS-u, ponovno pojavio u Europi. I u cijeloj toj nelijepoj priči, a u kontekstu nastupajućih izbora, gdje se razbacujemo uz već navedeno i ženskim kvotama, razgovaramo s profesor dr. Danijelom Malnar i profesor dr. Mladenkom Tkalčić o tomu jesu li muškarci s Marsa, a žene s Venere. Profesorice Tkalčić, profesorice Malnar, dobrodošle i hvala što ste došli u našu emisiju. Hvala na pozivu. Evo, po prvi puta dvije dame, dvije kolegice. Naime, radi se o jednom zanimljivom predavanju. Nedavno je bio kongres Neuriznanost. Imale ste jedno uvodno predavanje o temi Muškarci su s Marsa, žene s Venere. Dakle, radi se o jednoj od najprodavanijih knjiga Johna Greya, istoimenog naslova. Radi se o jednoj od najizvedenijih predstava. A sada imamo i znanstveno predavanje. Dakle, što je bio povod, profesorice, vi? Tako je. Evo, posudili smo naslov predavanja od kolege Johna Greya, jer je dosta provokativan i govori o tome koliko je ta tema spolnih razlika još uvijek aktualna i zanimljiva ljudima. A posebice govore ovi podaci da je ta knjiga prodana u milijune primjeraka, prevedena na više od 40 jezika, da se izvode predstave, da John Gray organizira radionice po cijeloj Americi vezano uz njegovu osnovnu tezu, a to je da se muškarci i žene ne razumiju, odnosno da koriste potpuno različite komunikacijske stilove. Ono što smo mi htjeli kroz predavanje pokazati i odgovoriti na pitanja je li to zaista tako, jer zanimljivim se pokazuje da John Gray i autori koji pišu na sličan način, dakle vrlo popularno prenaglašavaju razlike, ne temelje svoje spoznaje na rezultatima istraživanja, već uglavnom na anegdotskim primjerima ili na vlastitim opažanjima. Tako da smo upravo krenuli analizirati rezultate istraživanja koja su testirala hipoteze postavljene u ovoj knjizi i pokazalo se upravo suprotno, da su muškarci i žene više slični, no različiti.
Naravno, to ne znači da se uopće ne razlikuju, a posebno se zanimljivim pokazuje analizirati razliku u kognitivnim sposobnostima. To je još jedna tema, ne samo u komunikacijskim stilovima o kojoj se često govori. I tu smo se uglavnom temeljile na radu autorice Haidt, koja je analizirala stotinjak radova i više koji su se bavili tim pitanjima. I pokazano je da razlike postoje u određenim područjima i to prije svega u motoričkim sposobnostima, u prostornim sposobnostima, matematičkom rezoniranju i verbalnom pamćenju, verbalnoj fluentnosti. Međutim, ono što još tu treba naglasiti kada se čitaju takvi članci, ako i razlika postoji, uvijek treba se pitati kolika je ta razlika. Odnosno, može li se ona smisleno objasniti, je li ona primjenjiva i praktična. I razlike u motoričkim i prostornim sposobnostima jesu značajne i velike, već u matematičkom rezoniranju nisu toliko izražene, a u verbalnom aspektu možda najmanje, a to je ono gdje se uvijek prenaglašava ta razlika između muškaraca i žena. Dakle, profesorice Malnar, možemo li još to malo pojasniti? Gdje su te sličnosti, a gdje su te razlike? Pa, činjenica je da su istraživanja mozga u početku krenula kao postmortem istraživanja i bila su, ajmo reći, vrlo specifična, jer teško vam je odrediti da li na oko, da li nešto veće ili manje, ali kako znanost ide naprijed, kako tehnologija ide naprijed, danas istraživanja uz pomoć funkcionalnog magnetske rezonance i nekih drugih specifičnih istraživanja pokazala su da baš rezultati koji su doneseni post mortem i nisu potpuno točni. Ti rezultati dosta se mijenjaju i morala bi naglasiti da de facto postoje dvije zaista izrazite razlike između muškog i ženskog mozga. Prva razlika je u jezgri koja je davne 1976. godine otkrivena kod štakora u području hipotalamusa i dokazano je da je muška jezgra dva puta veća od ženske jezgre. I kasnije, negdje 9 godina kasnije, negdje oko 1985. godine, otkrivena je i kod čovjeka. Nazvana je intersticijska jezgra prednjeg hipotalamusa i to je zaista jedna egzaktna razlika između muškog i ženskog mozga. One pričaju da su muški mozgovi teži i veći, pa i muškarci su teži i veći u odnosu na žene, tako da se ne bi hvatali da su muškarci pametniji zato što imaju veći ili teži mozak. Zatim pričaju kako kod muškaraca postoji više bijele tvari, a kod žena više sive tvari. To donekle stoji, ali isto je jako diskutabilno jer različiti radovi, velik broj radova je iz tog područja, ali rezultati su dosta suprotni i nisam baš sigurna da bi se trebali uhvatiti za te takve razlike. Drugu razliku koju bi naglasila je područje koje je odgovorno za razumijevanje govora i za sam govor, koje se nalazi u području tjemenog i sljepočnog režnja. To područje inače i kod muškaraca i kod žena razvijeno u onoj hemisferi koja je dominantna, obično je to lijeva hemisfera. A koja je tu razlika? Razlika je što kod žena je to područje, ajmo reći, podjednako razvijeno i desno i lijevo. Za razliku od muškaraca, gdje su funkcionalna ispitivanja uz pomoć magnetske rezonance pokazala da kod muškaraca su ona razvijena samo na jednoj strani. Sve drugo je zaista mit i legenda na kojoj gradimo i prikrivanje na kojem gradimo te popularne knjige i predstave. Negdje sam pročitala da prilikom posjeta nekoj izložbi, jel, kad se radi o umjetnosti, da žene upotrebljavaju cijeli mozak, a muškarci pola. I naravno napisano da se radi isto o znanstvenom istraživanju. Da, uvijek se i spominju znanstvene istraživanja. Sve je dobro dok su takvi primjeri u području zabave i razonode. Međutim, evo sad relativno novi primjeri iz Amerike, gdje u više od 500 škola u različitim američkim državama se organiziraju različiti razredi za djevojčice i dječake. Dakle, kao da se vraćamo u prošlost, a i oni tvrde koji su kreatori takve obrazovne politike da temelje
to odvojeno obrazovanje djevojčica i dječaka na neuroznanstvenim podacima. Što onda može biti prilično opasno. Jer naravno da razlike postoje, ovo što je kolegica Malnar upravo govorila. Ali pitanje je kolike su one pa i što to i ovaj znači u praksi. Poput težine, pa naravno. Tako je, tako je, da. A mislim, jer... Također je mit vezano uz ovo, žene koriste cijeli mozak stalno, muškarci pola. To je meni slično pa dobro, još jednom mitu. Pa dobro, to sam u životu ponekad i vidi, jel? Pa dobro, možda sad da ćemo staviti slušateljima da zaključe. Ali to je vrlo nalik onom mitu koji je također popularan, a to je da svi mi koristimo samo 10% mozga. Dakle, to isto uopće nije točno, jer kad bi sad snimali naše mozgove, vjerojatno kompletno bi gotovo sva područja bila uključena. Mislim na da koristimo načine. 90% kore mozga, a 10% tek da je isključeno, jer cijela kora mozga sudjeluje i u pamćenju i u donošenju odluka. Nije to baš tako jednostavno kao što su nas nekad učili. Da, i vrlo su, to je očigledno, pogotovo kad je riječ o istraživanju mozga, vrlo jedan opasan teren s kojim možemo donositi neke paušalne zaključke upravo na temelju ovog što kažete, nekih gotovo mitova i legendi. Da, a ljudi vole mitove, tako da je zbog zabavnije toga i popularna psihologija jako prodavana. Evo, upravo sam vas to htjela pitati. Kako je, recimo, u samoj knjizi Johna Greya, ovoj muškarci su s Marsa, žene Venere, oni strahovita su pretjerivanja, upituju. I on je vrlo radikalan kad kaže, ne znam, tipa da su muškarci ti koji moraju osvajati žene, te koje moraju biti osvajane. On je apsolutno podijelio uloge. Pa kako objašnjavate na kraju krajeva takvu popularnost jedne takve knjige i te teze koje su tako onda na nekoj sveopćoj razini prihvaćene? Pa možda i zbog toga kad pogledamo filmove, crtane filmove, glazbe, riječi nekih pjesama, onda je to jako korištena tema. Mislim, i svi se volimo time baviti, jer nam je to zabavno i smiješno. Pogotovo i karikature brojne, stripovi koji upravo prenaglašavaju tu razliku. I vjerojatno je to moguće povod da ljudi kad se nešto prezentira jako puno puta, kad se jako puno puta ponavlja, onda to kao da postane istina, kao da je to točno. A to je samo popularno. A popularnost ne znači nužno i točnost. Tako da treba biti oprezan, slobodno. Mada su neke stvari možda vezane i uz evoluciju, neki poslovi, jer evolucijski gledano muškarci su bili ti koji su lovili, a žene su bile te koje su bile doma u špilji. Da, kad idemo pokušati pronaći objašnjenja ovih postojećih spolnih razlika, koje jesu, one nisu velike, ali postoje, onda ćemo pronaći različita. Negdje prije 60 godina je dominiralo socijalno objašnjenje, odnosno spolne razlike su se pripisivale isključivo utjecaju okoline, što znači različitog odgoja djevojčica i dječaka, različite socijalizacije, odnosa nastavnika u školi prema dječacima i djevojčicama. Biološki čimbenici su bili u potpunosti zanemareni. Onda dolazimo do drugog pola, gdje se prenaglašavaju biološki čimbenici, ali u stvari mi ne možemo razdvojiti utjecaj biologije i društva, jer uvijek postoji interakcija već od samih početaka, od začeća. Tako da je uloga društva je u tome da neke razlike koje bazično i postoje, ovo što je kolegica Malnar govorila, može ili pojačati ili smanjiti. Ovisno što je i što je u interesu, tom trenutku, tako je, upravo tako je. Ne, morfološke razlike doista postoje i naglasila sam dvije najvažnije razlike. Iako u literaturi ćete naći dosta tih razlika, ali zaista radovi su prilično suprotni kad tumače rezultate. Tako da ne znam da li od toga stvarati dodatne mitove ili se zadržati na onom što je zaista dokazano i točno. U svakom slučaju mozak je još uvijek, vrlo neistraženo. Složit ćete se da neistraženo područje i vjerojatno ćemo dobiti još odgovora i neke stvari će vjerojatno opet postati mitovi i legende, ali meni se čini isto, evo i slušajući vaše objašnjenja, da su puno veće razlike u stvari individualne od čovjeka do čovjeka, a ne kad je spol u pitanju. Dakle, ono što treba paziti kad se uopće tumače ove spolne razlike
da one ne znače da su svi muškarci i sve žene različiti, da postoji više preklapanja između muškaraca i žena i da se spol ne može koristiti kao argument za selekciju, za posao, za obrazovanje. Dakle, sklonost ubjetnosti ili ne. Točno. Različitost ne znači nejednakosti. Tu moramo biti jako oprezni i možda isto uvijek imati na umu da se radi o složenim ponašanjima. Dakle, kognitivno funkcioniranje čovjeka je vrlo složeno. Prema tome, bilo koje jednostavno objašnjenje sigurno nije valjano. A u ovakvim knjigama upravo nalazimo jako jednostavno objašnjenja koja jesu uhu ugodna, zanimljiva i zabavna, ali u principu nisu točna ili ako ništa drugo treba ih provjeriti na znanstveni način. Tako je, kao i većina tih knjiga za samopomoć, usudila bih se reći. S druge strane, ljudi koji čitaju tu popularnu literaturu obično kažu da zada je citirana znanstvena literatura, ali vi uvijek citirate ono što vam paše. Naravno, interpretirate onda na kako želite, da ne kažem ne izmanipulira se. Dakle, puno vam hvala na ovom dolasku, na ovim zanimljivim objašnjenjama. Žao mi je samo što naši gledatelji nisu vidjeli vaše predavanje gdje vi gotovo napravite jednu predstavu. Otprilike. Kako sam čula, da je bilo vrlo, vrlo živo. No, u svakom slučaju ja vjerujem da ćemo na nekom sljedećem predavanju, možda koje bude javno, imati prilike i to vidjeti. Za sada puno vam hvala i nadam se da ćemo se opet vidjeti kad neko počne raditi neke prevelike razlike. Razlike, da. Hvala vama. Hvala vama.